Za razliku od ostatka Bosne i Hercegovine, preveliki snjegovi za sada su mimo išli naše područje, ali to nije slučaj kada su u pitanju niske temperature. Izrazito je hladno vrijeme, a temperature su sve niže, pa su tako jutros u Cazinu na pojedinim mjestima termometri pokazivali i -24 stepena. Onima koji su dobro obezbijeđeni zalihama drva i drugih energenata i koji imaju kakva takva redovna primanja, ovakve vremenske prilike još uvijek nisu preveliki problem. Međutim, onima koji nisu zaposleni, čije su zimnice i ogrijev u februaru već prilično iscrpljeni, ovako vrijeme nimalo ne ide na ruku. Stanje je zabrinjavajuće, a da bi teže posljedice bile spriječene, važno je djelovati preventivno. Načelnik općine Cazin Nermin Ogrešević. Mišljenja smo da što budemo bolje organizirani, da ćemo biti u poziciji da budemo korisni, znači da budemo u mogućnosti da više pomažemo onima kojima je pomoć potrebna. Pa upravo danas nam je cilj bio da napravimo rezime sa svim organizacijama i institucijama koje ovih dana rade na terenu i koji se susreću sa socijalno ugroženim, s onima građanima i porodicama kojima je potrebna naša pomoć. Upravo kažem s ciljem da zajednički koordinirano djelujemo baš tamo, upravo tamo gdje trebamo, znači djelovati, da budemo što efikasniji. Općinski štab civilne zaštite, Centar za socijalni rad, Općinska organizacija Crvenog križa, Muslimansko dobrotvorno društvo Merhamet i Udruženje Srce Cazina ovih će dana zajedno djelovati u nastojanju da se pruži pomoć onima koji su ovih dana uistinu u teškom položaju. Crveni križ će se isto uključiti u ovu akciju, jer trebamo, naši inače građani trebaju sada pomoć, jer je strašno jaka zima, a svaki dan se javljaju Crveni križ da im treba namirnice i ogrijev. Tako da smo imali danas sastanak kod načelnika i drago mi je da smo se svi zajednički, Srce Cazina, Merhamet, civilna zaštita, opština i Centar za socijalni rad, da ćemo svi to zajednički raditi. Merhamet će dati svoj doprinos i pomoći ljudima koji se nalaze u stanju socijalne potrebe. To smo naravno i radili i prije, a naravno pojačavamo svoj intenzitet humanitarnih aktivnosti, odnosno humanitarnog djelovanja zimi. Kada se tiče Merhameta, ja mogu reći da je općina Cazin prva općina koja je u ovim vremenskim uvjetima inicirala ovakav sastanak i nastoji koordinirano sa ostalim humanitarnim organizacijama koje aktivno djeluju na području općine Cazin pomoći ljudima koji se nalaze u stanju socijalne potrebe. Kako je istaknuto na današnjem sastanku, osnovni cilj cijele akcije je potaknuti građane na solidarnost prema sugrađanima koji nisu klasični socijalni slučajevi, ali su se zbog dugotrajnih hladnoća našli u vrlo teškoj situaciji. S druge strane, ostaje i redovna briga za socijalno ugrožene, pa je tako mjesna zajednica Cazin pokrenula akciju za zbrinjavanje nekolicine cazinskih beskućnika u vrijeme velikih hladnoća. Predsjednik mjesne zajednice Cazin Hamdija Ljubijankić. Pa sigurno da su ove hladnoće bili dodatni razlog našeg angažmana, mada moram napomenuti da smo mi već više od mjesec dana na savjetu mjesne zajednice donijeli odluku o formiranju Fonda solidarnosti, jer jedno od ključnih pitanja koje smo postavili jeste da li ima gladni u našoj mjesnoj zajednici i moram reći da smo mi već u niz navrata imali akcije dodjele urgentne potrepština za najugroženije na području naše mjesne zajednice, a danas smo zajedno sa drugim subjektima, Centrom za socijalni rad, rješavali pitanje smještaja beskućnika na području naše mjesne zajednice. Između ostalog, danas smo na ovom koordinacionom sastanku konstatirali da kada je u pitanju mjesna zajednica mi preuzimamo socijalne slučajeve na području naše mjesne zajednice kako bismo zajedničkim snagama i sa drugim institucijama mogli djelovati urgentno i na području cijele naše općine. Već nakon prvog objavljivanja apela građanima da se uključe u ovu akciju, javili su se Cazinjani koji su ponudili svoju pomoć. Tako je Nurija Nurko Beširević na raspolaganje stavio kuću u Gornjoj čaršiji u kojoj će biti smješteni trojica beskućnika, a za pomoć u obezbjeđenju ogrijeva i pokrivača među prvima su se ponudili Nijaz Hajrlahović iz Slatine i Hakija Šepić iz Čehića. Mjesna zajednica Cazin poziva i ostale građane da se uključe u ranije formiran Fond solidarnosti koji će ovih dana raditi na pružanju
pomoći ugroženima. Kako saznajemo u službi hitne medicinske pomoći Doma zdravlja Cazin, kod nas za sada nisu zabilježeni slučajevi pothlađivanja ili promrzlina. Po riječima šefa hitne službe doktora Emsuda Zulića, još se nijedan pacijent s promrzlinama nije javio u Dom zdravlja Cazin, ali je broj srčanih bolesnika s pogoršanim stanjem ovih dana znatno porastao. Dr. Zulić ističe da ovako hladno vrijeme izrazito loše utječe na bolesnike sa srčanim smetnjama, kao i na astmatičare te one s problemima vezanim za bronhije. Meteorolozi u našoj, ali i u susjednim zemljama za naredne dane najavljuju još nešto padavina, ali i duži period vrlo hladnog vremena.